Dobar dan svima, poštovanje svima. Evo baš nastavno na postojeće teme oko porezne, famozne porezne reforme koja u biti to nije, odlučili smo vas pozvati na još jednu našu presicu, s obzirom na to da ste nas na mnogo prethodnih presica baš pitali po tom pitanju, pa smo odlučili jedno posvetiti malo više, baš da vam odgovorimo na sve upite koje bi eventualno imali. Sa mnom su tu kolege iz stranke Fokus, saborski zastupnik gospodin Bajs, te predsjednik stranke gospodin Nađi, kojima bih sada prepustio riječ. Dobar dan svima. Dakle, ako se pogleda prijedlog rebalansa državnog proračuna, onda se vidi da se zapravo i dalje predviđa snažni rast prihoda državnog proračuna. Upravo s tog razloga bi htjeli pozvati vladu da odustane od ranije najavljenog povećanja trošarina, jer zapravo nije nam baš jasno čemu ta potreba za dizanjem trošarina ako se proračun puni toliko dobro. Dakle, rast trošarina na gorivo, osim što je u suprotnosti s onim što najavljuje vlada, a to je porezno rasterećenje, također primjerice pogađa sektor transporta čije se cijene ugrađuju u više manje cijene svih dobara, ali isto tako primjerice i u cijene prijevoza putnika, gdje znamo da baš najsiromašniji sloj građana najviše koristi javni prijevoz. Također pozivamo na to da se dodatno rastereti poduzetnike. Vidimo da su globalna gospodarska kretanja takva da u SAD-u ekonomija usporava, kineska ekonomija usporava i nije baš za očekivati da ćemo imati gospodarski rast vječno, a upravo su poduzetnici ti koji pune proračun, koji generiraju radna mjesta i smatramo da bi im trebalo dodatno sada pomoći kako bi oni u budućnosti kad dođu lošija gospodarska vremena mogli zapravo iznijeti krizu. Naravno, ukidanje prireza pozdravljamo, ono što ne pozdravljamo je dodatno centraliziranje prihoda prema državnom proračunu kroz već spomenute trošarine koje će se dizati, dok će se spuštati zapravo onaj dio koji ide lokalnoj samoupravi. Hvala, prepuštam riječ gospodinu Bajsu. Pred nama je još jedna win-win reforma. To znači da će svi biti na dobitku. Oni koji plaćaju poreze i prireze plaćat će manje, a oni koji dobivaju dobivat će jednako. To naravno nije moguće i to je jedna zavjesa iza koje se skriva situacija u kojoj se vlada ne žele pozabaviti s onim bitnim problemima. A to je zapravo i dalje vrlo visoka stopa inflacije, jedna od najvećih u EU, oko 9%, posebice rasta troškova prehrambenih proizvoda i shodno vezano uz to i smanjenje životnog standarda koje je iz mjeseca u mjesec vidljivo. Ova porezna reforma sigurno to neće riješiti, a ono što bi trebalo napraviti, kao što je rečeno, razmisliti zapravo o poreznoj reformi koja će obuhvatiti i poduzetnike smanjenjem njihovih poreza u trenutku velikog suficita države. Ako ima pitanja nekih? Ako nema, evo sve je bilo onda jasno, zahvaljujemo vam se na dolasku.